Više od punog desetljeća obitelj Bašić iz Petrovog sela živi u mraku. Priključak za struju, tvrde, platili su još 2018. godine. Ipak godinama nakon pomaka i dalje nema. Umirovljeni dubrovački branitelj sa svojom obitelji živi svega par kilometara od najbogatijeg hrvatskog grada, a ne može upaliti svjetlo, oprati robu, pogledati televiziju ili ohladiti čašu vode. S direktorom Elektrojuga, kažu, godinama su pokušavali pronaći rješenje i zajednički jezik. Međutim, svaki pokušaj bio je bezuspješan. Njemu se smije od taj direktor Elektrojuga, u lice mu se smije. Pa ne znam kakav čovjek moraš biti da gledaš ljude da se pate. Ja dođem, vi po meni pljujete i smijete se meni, za moje pare. Ja bi samo želio da njegovoj djeci i njegovoj obitelji i njemu dva mjeseca samo da on bude bez struje, ne mora 5 godina. Pa da mi onda objasni kako je to. Jer ovo stvarno ja ne znam. Da bi stvar bila još apsurdnija, objašnjavaju, osim struje prije nekoliko godina, podnijeli su zahtjevi za priključak na vodu. Vodu su, kažu, dobili odmah, a iz Elektrojuga godinama samo slušaju opravdanja. Ne znamo kako ćemo rješenje više izmisliti. Mi smo sve šutili, ali vidimo, prolaze godine, mi smo u mraku i dalje. Djeca dođu, idemo spava ko kokoši u 7-8 na večer. Ljeti je dobro, zimi mi upet, kad se smrači, nemamo šta radi, vrtimo se tu oko kuće, šećemo oko muhe bez glave. Mjesec dana, toliko, kažu, još imaju strpljenja, a onda će biti prisiljeni angažirati odvjetnika. Spremni su na pravnu bitku dati posljednju kunu iz džepa. Ljudi se zgražaju. Ja u susjeda, znači, vodu uzimam. On meni kaže, meni je neugodno uzeti bocu vode zaleđene da imam suh hladan popit. Znači, on meni kaže, nosi, brate, svačam, šta ćeš ti, nisi ti kriv, ima u mene ušlinja, bogat, stavit ćemo i tebi. I evo, čitavo ljeto čovjek nama ujutro donese 2 boce, 3 vode i tako i na večer, da bi mi imali hladno. Znači, a ovi što bi trebali nešto poduzeti, oni ne poduzmaju ništa. Opet sirotinja i narod okolo. Direktor Elektrojuga pred naše kamere nije mogao, jer za to, tvrdi, nije ovlašten. Pismeno očitovanje Elektrojuga tek se očekuje, a ono bi prema obećanjima trebalo stići već sutra.